Jedno pitanje, čovjek kaže, musliman sam i naravno vjerujem u Boga, ali isto kao što mi vjerujemo u Allaha, tako i druge vjere vjeruju u svoja božanstva. Isto kao što mi vjerujemo da je ono što je napisano u Kur'anu tačno i druge vjeruju u istinu svojih knjiga. Mene niko ne bih mogao ubijediti da je, na primjer, kršćanstvo prava vjera, kao kako onda da ja ubijedim nekog kršćana da je islam prava vjera. Čovjek hoće da kaže, kao što ja vjerujem da je moja vjera ispravna, tako isto i kršćani vjeruju, pa kako se u svemu tome ponašati. U svemu tome je bitno da čovjek postavi pravila i principe. Mi muslimani vjerujemo da svi poslanici su slati od istog gospodara. Svi poslanici su slati od Allaha te baraka teala. Svi poslanici su pozivali jednoj vjeri koja se zove islam. Kroz historiju, znači, uvijek je vjera koju su poslanici pozivali islam, jer islam riječ znači esleme juslimu, pokoriti se, biti pokoran uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Musliman je onaj koji je pokoran Allahu tebarek ve ta'ala. Pa nam Kur'an na više mjesta govori da kroz historiju su poslanici uvijek ljude pozivali islamu i pozivali su da budu muslimani. S druge strane, jedina autentična knjiga za koju se odgovorno može kazati da u njoj nema nikakvih iskrivljenja, niti dodataka, niti oduzimanja, jeste Kur'an. Uzvišeni Allah tebarek ve teala je garantirao da će čuvati Kur'an. Sve prethodne objave, apsolutno, ali to je jasno maloj djeci, su iskrivljene. Pa je poslanica Muhammed a.s. koji je došao od istog gospodara, koji je poslao i Musa i koji je poslao Isa, Isusa, gospodar je poslao Muhameda i kazao svi su obavezni da se pokore Muhamedu, da vjeruju u njega, njegova poslanica je autentična i sve prethodno je derogirano. Muhammed a.s. kaže da je Musa a.s. živ, ne bi mu preostalo ništa drugo osim da mene slijedi. Poslanik a.s. kaže ni jedan kršćanin, niti židov neće čuti za mene i ne povjeruje, a da neće biti vječno u vatri. Tako da mi ne želimo ni s kim da se nešto plaho, da kažemo, ili svadimo ili raspravljamo. Mi vjerujemo da su svi poslanici slati od istog gospodara. Allah te barek ve teala poslao je posljednjeg poslanika, pečat svim vjerovjesnicima, njegova poslanica Kur'an derogirala je prethodne objave i ona je poslanca za cijelo čovječanstvo. Ko hoće da u to vjeruje, bujrom, ko ne želi da vjeruje, ne možemo mi, la i kraje fidin, nema prisile u vjeru. Nema prisile u vjeru. Onaj ko bude objektivan, onaj ko čita, vidi razlike u Bibliji, vidi greške, vidi kontradiktornosti, on će shvatiti da velik broj tih stvari se ne mogu pripisivati Bogu, jer je uzvišeni Allah taj koji je garantirao samo da će Kur'an ostati neizmijenjen sve do sudnjega dana. Tako da je Kur'an derogirao prethodne objave, Muhammed a.s. je poslan cijelom čovečanstvu.